svima vama koji ste već redovni, svima vama koji ste možda po prvi puta ovdje i svima onima koji nas prate putem malih ekrana. I želim vas sve zajedno pozvati u zajedničko štovanje Gospodina kroz današnji zajednički poziv koji dolazi iz poslanice Hebrejima. Nosi naslov Magnificat anima mea Dominum, odnosno veličaj dušo moja Gospodina. Reci svojoj duši, veličaj dušo moja Gospodina. Veličaj dušo moja Gospodina. Jer ti velike stvari učini on koji je silni Gospod i ime njegovo je sveto. Njegovo se milosrđe proteže od koljena do koljena nad onima koji ga štuju. Stoga, štujmo danas Gospodina svojim srcem i svojim usnama u duhu i istini. Amen. Stvarno ne znaju
možemo se okupiti, što možemo pjevati Tvojem svetom imenu. Hvala Ti što možemo se uzdati u sve ove stvari koje pjevamo. Možemo se uzdati u Tvoju vjernost, u Tvoju dobrotu, u Tvoju postojanost, u to da si nepromjenjiv. I sve ono što smo s Tobom doživjeli, Gospodine, daj da to držimo blizu srcu svome, daj da to bude ono što nas hrabri iz dana u dan, daj da to bude ono što nam pomaže da hodamo s Tobom i kad prolazimo kroz dolinu smrti i kad smo na livadama zelenim, da uvijek hodamo s Tobom, Gospodine. Znamo da si dobar, znamo da si ljubav, znamo da si svjetlo. Ti si naša nada, Gospodine. Izražavamo Ti ovdje stvarno stanje naših srca, želju našeg srca, da svaki naš budni trenutak i naši trenuci u snovima neka budu s Tobom, Gospodine. Ti si u svemu sve, Ti si ono za što živimo, Ti si jedini, kako smo pjevali, jedini koji je slave dostojan. Jedini koji je slave vrijedan. Hvala i slava Tebi vječna. Amen. Dobar si, nikad ne zaslužujem. Ljubav si, svi to mogu vidjeti. Svjetlo si, kada mrak se zamrači. Nada si, moje grijehe odnosi. Ti si mir, kada strah me obuzme. Istinit, i kad sumnja muči me. Rado si, zato pjevam srcem si. Život si, smrt pobjedio si Ti. Tebi dolazim i prepuštam Ti se u zagrljaju Tvoj. Sada imam sve, svjetlosti svijeta zauvijek. Vlada si svijeta zauvijek. Što riječi mogu izreći, Gospod si iznad svih, sva stvorenja kliču Ti. Ovdje si, Ti me činiš potpuni. Ti si Bog, ništa drugo ja ne želim. Sad Tebi dolazim i prepuštam Ti se u zagrljaju Tvoj. Sada imam sve, svjetlosti svijeta zauvijek. Vlada si svijeta zauvijek. Kad Tebi dolazim i prepuštam Ti se u zagrljaju Tvoj. Sada imam sve, svjetlosti svijeta zauvijek. Vlada si svijeta zauvijek.
Izvolite sjesti. Evo najprije mala korekcija, naš poziv na štovanje nije došao iz poslanice Hebrejima, nego iz Lukinog evanđelja, a zajedničko čitanje će biti iz poslanice Hebrejima. Došlo je do malog zbunjivanja, pa tako da ako vam je to bilo zbunjujuće, pošto ste vi britki u poznavanju Božje riječi, evo sada ja to ispravljam. Svakoga dana u medijima, na društvenim mrežama, na raznim drugim mjestima slušamo dosta loše vijesti u ovo doba. Dakle, ratovi su, bombe padaju na sve strane i u moru tih loših vijesti mi ipak imamo za nas, za našu zajednicu neke dobre vijesti. Kod nas na svu sreću ne padaju bombe i granate, ali su prošli tjedan pale jedne zaruke. Pa evo, možemo sa zajednicom podijeliti lijepe vijesti da se naš dragi Daniel zaručio. Znam da je to sad malo kao ti je neugodno, ali to ti je sve sastavni dio života, ne pripremaj se za svadbu. Ja bih ipak argumentirao da je bomba, tako da... Evo, čovjek s puno iskustva kaže, tako da evo, možete ih nositi u svojim molitvama i kratko ćemo se pomoliti i za to. Nadalje, svi znate da je bio nemili slučaj sa mužem od naše Slavice koji se zove Ivan, da je doživio moždani udar i završio dakle na bolničkom liječenju i bio je problem što su doktori zapravo rekli da bi on trebao napustiti bolnicu, da ne može više biti tamo i to je predstavljao izazov zato što on ne može više sam brinuti za sebe, ima nekakva i oštećenja. Naš pastor je bio kod njih u posjeti i to je predstavljao jedan veliki izazov. Međutim, evo imamo i tu dobre vijesti da se uspio pronaći starački dom za njega i on je sada trenutno u Međimurju, u tom staračkom domu, to jest ili je sada u procesu prelaska i od 1.4. će također biti na rehabilitaciji u Varaždinskim Toplicama.
Tako da evo, to je još jedan dokaz Božje providnosti i kako se pobrinuo za evo naš stariji par koji je dio naše zajednice, pa smo i na tome zahvalni Bogu. I treća stvar, danas se u Hrvatskoj obilježava Dan očeva. Možda nije toliko naširoko poznat kao Dan žena ili Majčin dan. Ja osobno nisam znao da je 19.3., ali evo, čovjek uči dok je živ. Zanimljivo za taj dan što se u različitim dijelovima svijeta slavi na različite dane, dakle doslovno svaka država ima neki svoj dan. Po nekom tradicionalnom crkvenom kalendaru mjesec ožujak se dosta povezuje sa Svetim Josipom, dakle koji je bio Isusov otac, pa se možda u tome nekakvom duhu i odredio ovaj dan tijekom mjeseca ožujka, 19.3. da se obilježava kao očev dan, i 19.3. dakle obilježava se očev dan u Hrvatskoj, Italiji i Lihtenštajnu. Ne znam zašto baš nas tri, da, eto, nas tri u ekipi. Neke druge države imaju na neke druge dane. A povodom toga, evo, pripremljeni su mali poklon paketi za naše očeve koji sadrže nekakav, dakle, malu bilježnicu i olovčicu i, dakle, naša najmlađa generacija kad se vrate iz nedjeljne škole će onda podijeliti ovaj poklončić svim očevima u našoj zajednici. Pa evo, ja ću se sad još kratko pomoliti za sve što smo spominjali. Dragi Bože, evo zahvaljujem Ti na tome što smo ovaj tjedan svjedočili tako lijepim vijestima za našeg brata Danijela. Mnogo je nas iščekivalo taj dan, ne samo on, i stvarno nam je svima ta vijest na veliku radost i ja te molim evo da ih vodiš, da tvoja ruka bdije nad njima kroz ovaj period kada na jednoj dubljoj razini i ozbiljnoj razini promišljaju i o braku, o odnosu, o zajedničkom životu i o svim drugim pitanjima koji sastavljaju dakle koji su vitalan dio zajedničkog bračnog života, i eto molim te da oblikuješ njihova srca, da ih pripremiš jedno na drugo i da ih negdje krajem ljeta, koliko sam upućen, uvedeš u bračnu luku i eto da budeš uz njih i da ohrabriš i učiniš nas sve spremnima da budemo njima na podršku i izgradnju. Zahvaljujem ti se na tome u Isusovo ime i zahvaljujem ti se što si intervenirao u slučaju sa našim bratom Ivanom i što si još jednom ostavio svjedočanstvo da nikada nećemo biti ostavljeni na cjedilu i da će se uvijek pobrinuti za nas, i hvala ti na svim vjernicima koji su bili aktivni u ovom procesu rješavanja cijelog tog problema i što će on konačno moći biti zbrinut onako kako mu dolikuje situaciji uz svu potrebnu, dakle, pomoć i njegu. I molim te također za sve naše očeve koji su dio ove zajednice i šire, da u ovim vremenima kada smo izvrgnuti svakojakim novim vrijednostima i onome što se naziva novom normalnim, da ipak održiš naše očeve čvrste i utemeljene na tvojoj riječi, da poznaju svoje, dakle, zadatke, da poznaju svoje dužnosti i da budu ohrabreni u izvršavanju tih, dakle, svega toga što je, svih tih odgovornosti koje stoje pred njima, i da ih učiniš stupovima obitelji kao što je to od tebe i zamišljeno i kao što je u konačnici i zdravo. Zahvaljujem ti se još jednom i donosim ove stvari u Isusovo ime pred tebe. Amen. I sada možemo na naše zajedničko čitanje iz poslanice Hebrejima. Braćo i sestre, okruženi smo velikim brojem svjedoka vjere u Isusa Krista. Zato odbacimo sve što nas sputava i što priječi naš rast i napredak. Pogotovo odbacimo svaki teret i grijeh koji nas lako zavodi.
Da možemo postojano trčati utrku koja je pred nama. Gledajmo na Isusa, začetnika i dovršitelja naše vjere. On je podnio križ i pretrpio sramotu. Pred sobom je gledao na radost koja mu je obećana. Sada sjedi s desna Božjem prijestolju. Promotrimo njega koji je podnio silna protivljenja od grešnika. Da ga poglednemo, ne klonimo i ne izgubimo snagu svoga duha. Neka nas njegova vjernost i snaga jačaju. Da trčimo utrku koja nam je određena s nadom i radošću do kraja. Amen. Amen. Slave te i
svetli, zauvijek svet si.
Slijede nam biblijska čitanja. Prvo današnje čitanje je Filipljanima 3, 7 do 21. Tada je to u mojim očima imalo vrijednost, a sada radi Krista smatram to bezvrijednim. I ne samo to, nego smatram da je sve bezvrijedno u usporedbi s najvećom vrijednošću, spoznajom Isusa, moga Gospodina. Sve sam ostavio radi Krista. Sve što sam smatrao važnim, smatram smećem, samo da dobijem Krista i da pripadam njemu. Ne pravednošću koju mogu proizvesti držeći zakon, nego pravednošću koja dolazi od Boga, po vjeri u Krista. Bog me čini pravednim kroz vjeru u Krista. Sve što želim je poznavati Krista i iskusiti snagu koja ga je podigla iz mrtvih. Želim imati udjela u njegovim patnjama i postati jedno s njim, čak i u njegovoj smrti, kako bih postigao uskrsnuće od mrtvih. Još to nisam postigao i nisam još postao savršen, ali ustrajno nastojim osvojiti taj cilj, jer je Krist osvojio mene. Braćo i sestre, ne smatram da sam osvojio cilj, ali jedno neprestano radim. Zaboravljam ono što je iza mene i naprežem se prema onome ispred mene. Trčim prema cilju da osvojim nagradu za koju nas je Bog odozgo pozvao u Isusu Kristu. Svi mi koji smo zreli tako razmišljamo. A ako u nečemu razmišljate drugačije, Bog će vam to razjasniti. Samo nastavimo slijediti istu istinu koju smo već naučili. Braćo i sestre, nastojte živjeti poput mene. Učite, pozorno promatrajući one koji žive onako kako smo vam pokazali. Jer kao što sam vam već mnogo puta rekao, a i sada plačući ponavljam, mnogi se ponašaju kao neprijatelji Kristovoga križa. Njihovih način života osuđuje na uništenje. Bog im je njihov želudac i ponose se onim čega bi se trebalo stidjeti. Misle samo na zemaljske stvari, a naša je domovina na nebu. Odatle i očekujemo Spasitelja, Gospodina Isusa Krista. On će promijeniti naša slaba tijela i učiniti ih sličnima svome slavnom tijelu, snagom kojom sve može podvrnuti sebi. Sljedeće čitanje je 2. Timoteju 4, 1 do 8. Zaklinjem te pred Bogom i pred Isusom Kristom, koji će suditi živima i mrtvima, svojim dolaskom i svojim kraljevstvom. Propovjedaj radosnu vijest. Budi spreman ispuniti svoj zadatak i kada ti odgovara i kada ti ne odgovara. Govori ljudima što trebaju činiti. Opominji ih kada griješe i ohrabruj ih s puno strpljivosti i pouke. Doći će vrijeme kada ljudi neće htjeti slušati zdravo učenje, nego će okupiti mnoštvo učitelja koji će ugađati njihovim požudama. Tražit će učitelje koji govore ono što žele čuti. Prestat će slušati istinu i okrenuti se bajkama. Ali ti vladaj sobom u svim uvjetima i podnosi patnje. Propovjedaj radosnu vijest i obavi službu koja ti je povjerena. Što se mene tiče, moj život već predan kao žrtva i došlo je vrijeme mojega odlaska. Dobro sam se borio, završio sam utrku i sačuvao vjeru. Sada me očekuje pobjednički vijenac, nagrada za ispravan život. Gospodin, pravedan sudac, dodijelit će mi taj vijenac u onaj dan. I ne samo meni, nego i svima koji željno čekaju njegov dolazak. Posljednje čitanje je Hebrejima 12, 1 do 3. Stoga, budući da smo okruženi tolikim oblakom svjedoka, odbacimo svaki teret koji nas ometa i grijeh koji lako zavodi i ustrajno do kraja istrčimo utrku koja je pred nama. Uprimo pogled u Isusa, začetnika i usavršitelja naše vjere. On je radi radosti
koja ga je čekala, podnio križ. Prihvatio je sramotu na križu i sada je zauzeo svoje mjesto s desne strane Božjega prijestolja. Sjetite se njega koji je podnio porugu i protivljenje grešnika, pa se nećete obeshrabriti niti odustati. Amen. Prošle nedelje nisam bio tu, zapravo bio sam u posjeti u Osijeku. Prije 20 godina se nije moglo zamisliti da, recimo, baptistički pastor propovijeda u Pentekostnoj crkvi ili obrnuto. Ali vremena se mijenjaju, eto. Tako da bio sam u toj sinagogi gdje se okuplja evanđelska Pentekostna crkva i pastor Damir Špoljarić i ekipa s kojom sam bio vas najsrdečnije pozdravljaju, iako vas i ne poznaju. Tako da izručujem te pozdrave. Druga stvar što sam htio spomenuti je samo kako tečno i lijepo Saša čita Božju riječ i ja u tome uživam. I pogotovo mi je drago da crkva može biti izložena slušanju Božje riječi zajedno. Jer to je najveća vrijednost. Ponekad kad to sjedne ovako, se mislim, neću kvariti, daj da to, da s time napustimo crkvu, jer stvarno je Božja riječ prava stvar. I trebamo je naučiti slušati kao pojedinci, ali velika je vrijednost u tome da je možemo slušati kao tijelo Kristovo zajedno i zajedno se njoj podrediti. Evo, to je to. Danas smo u 4. poglavlju, razmatramo drugu poslanicu Timoteju i 2 stvari želim naglasiti danas na ovom bogoslužju. Prvi dio, dakle od 1. do 5. stiha, ću propovijedati sam sebi. Dakle, to se vas direktno ne tiče, indirektno ću dati neki poticaj, ali to su riječi napisane za mene. I ja ću sam sebi propovijedati u prvom dijelu, a vi ćete isto tako moći vidjeti što je moja zadaća na temelju Svetog pisma, opis moja posla, što su moje odgovornosti kao propovjednika i kao pastora i koliko sam daleko u tome to dosegnuo, odnosno u kojim područjima sam zakazao. Evo, to je ovaj prvi dio. Drugi dio, iako se odnosi na drugi dio, će biti za nas. Dakle, i za mene i za vas. To je od 6. do 8. stiha. Pa evo onda krenimo u razmatranje. Ovo su moćne riječi što ih Pavao upućuje. Zaklinjem te. Zaklinjem te pred Bogom i Kristom Isusom koji će suditi žive i mrtve. Jako ozbiljna stvar. I njegovim dolaskom i njegovim kraljevstvom. Dakle, radi se o nečem jako, jako ozbiljnom. I nakon te vrlo ozbiljnog upozorenja i poziva zaklinjem te, nemoj ovo propustiti, smatraj ovo svojom svetom zadaćom, Pavao kaže propovijedaj riječ u vrijeme i nevrijeme, onda kada ti to odgovara i kad ti to ne odgovara. Dakle, osnovna zadaća, moja zadaća, kao Božjega slugu je da propovijedam riječ. Ne svoje ideje, nego da propovijedam Božje ideje temeljene na Božjoj riječi. Dakle, trebam vjernicima i crkvi izložiti kompletan Božji naum na temelju Svetoga pisma. Dakle, prva stvar je propovijedanje riječi. I budući da to nije jednostavna stvar, a vidjet ćemo razloge zašto, izmičemo kao pastori, kao propovjednici toj zadaći. Radije bi radili neke druge stvari.
i radimo puno drugih stvari. Ali Pavao kao zaklinjem te da ovu stvar ne prepustiš i držiš je središnjom svojom zadaćom. Propovijedanje riječi. Navještanje način. Ne diskutiranje o riječi. Navještanje riječi. Dakle, gdje ćeš izložiti Božji naum crkvi. To je tvoja osnovna zadaća. Nedavno sam dobio 2 knjige, jednu sam kupio, jednu sam dobio za poklon, koji govore o pastoru. Prva je Tomislav Zorić koji je napisao knjigu Pastor. To je proizvod iz naših krugova. Ono što sam primijetio, nema nikakav citat američkih ili engleskih propovjednika, da li je to prednost ili je to mana, to prepuštam čitateljima. Međutim, on je u tome podijelio svoje veliko iskustvo kao pastor. I u uvodu kaže da se u pastorskoj službi iznenadio zbog toga što prvo pastorska služba ili se traži od pastora da bude teološki potkovan, odnosno da se obrazuje teološki. I to je, kaže, ok, da poznaje Sveto pismo. Međutim, otkrio je da pastor treba imati i drugih sposobnosti. Recimo, jako bi dobro pomoglo ako bi se razumio u završne građevinske poslove. Jer će mu to trebati, prvo, vjernici smatraju da on ima dovoljno vremena, pa kad trebaju renovirati svoj stan ili kuću, koga će pozvati? Pastora. I ne bi bilo loše da on ovlada s tim vještinama, dakle da bude građevinski radnik. Kasnije je rekao, naučio sam, to nije sve. Ja moram biti i otkrio sam psiholog. Jer ljudi dolaze kod mene i kažu, evo, zatečen sam, imam određenu traumu i ja moram biti psiholog. Onda sam mu otkrio da ne to, nego se moram razumjeti u financije. Jer dolaze ljudi k meni i kažu, u dugu sam, ne mogu pokriviti sve troškove, tako da moram znati nešto o financijama. Ne samo to, otkrio sam da moram čak biti i pravnik. Zbog toga što crkva će biti napadnuta, imat ću probleme sa državnim strukturama i tako dalje i moram se razumjeti u pravo. I odjedanput sam ja vidio da to nije samo propovijeda i riječ, nego sve ove ostale stvari u popisu. Ja znam jednu crkvu koja je kao kandidata za pastora obavezno bila da zna građevinske poslove, da zna održavati zgradu. To je bilo dosta visoko na ovome. Veliki promašaj. Pavao kao zaklinjem te, jer će biti iskušenja, bit će iskušenja da radiš sve druge poslove, osim da se baviš glavnim poslom, a to je da propovijedaš riječ. Evo, dakle, 2 knjige, dakle, taj pastor, a druga knjiga je, samo da je spomenem, dao mi je neki pastor. Pazite ovako, kao pastor ja sam dobijao puno knjiga, jer su ljudi rekli, mislim da ti ovo fali, pročitaj ovu knjigu, pa promijeni. Dakle, ljudi će pokušati formirati pastora i uputiti što bi on sve trebao raditi. Međutim, ovdje imate vrlo sažeto, u 5 stihova imate manifesto za pastora. To je zanimljivo. Vještina Svetoga pisma, Duha Svetoga je da kratko i jezgrovito kaže stvari i jasno o vrlo kompleksnim stvarima. Ovdje imate izložen, dakle, ulogu pastora. Evo, recimo, dobio sam knjigu Umalo ugašena milost. Kako je crkva umalo utrnula službu ozdravljenja. To je sve, pazite, ozdravljenja su senzacionalna stvar. Ljudi su bolesni i trebaju ozdravljenja. Međutim, ako čitate prvu poslanicu Timoteju, drugu poslanicu Timoteju i Titu, koji se smatraju pastoralnim poslanicama, molim vas, ako ćete naći jednu rečenicu da je moja uloga ozdravljivati bolesne, kapa dolje. Upozoravam vas, nećete to naći. Naći ćete ovu stvar. Pavao kaže u 4. poglavlju, Ernest je ostao u Korintu
Trofima sam ostavio bolesna u Miletu. Ako je uloga pastora, a uzor za pastora je Pavao, ozdravljivanje bolesnih, zašto Pavao nije ozdravio ovog svog suradnika Trofima? U prvoj poslanici Pavao zna da Timotej ima tegobe sa probavom, želučane tegobe. Umjesto da se pomoli za njega da on ozdravi, kaže mu, čuj, naruči si i nabavi si vina malo i poslije ručka 1 čašu vina i to će ti stvarno pomoći. Ništa o ozdravljenju. Dakle, služba pastora nije ozdravljivanje, nego propovijedanje riječi. Da se razumijemo. To je glavna uloga. U tijelu je Gospodin dao različite darove. Najvjerojatnije neki u tijelu će imati taj dar i treba ga primijeniti. Ali osnovna zadaća pastora nije iscjeljivanje bolesnih. Jer se slažemo s time? Super. Idemo dalje. U našoj kulturi uloga svećenika je sakramentalna. To znači on ima službu dijeljenje sakramenata. Ima 7 sakramenata i on je dužan vršiti te sakramente. Nisam se tu popisao da vidim, možda jesam, tih 7 sakramenata, ali vi koji ste u katoličke pozadine ćete znati više. Krštenje, krizma, potvrda, pričest, ispovjed, bolesničko pomazanje, sveti red i ženidba. To je opis posla pastora, jer tako? Molim vas, pročitajte ponovo prvu poslanicu Timoteju i drugu poslanicu Timoteju i poslanicu Titu. To su pastoralne poslanice, upućene pastorima. Ako ćete igdje naći jedan sakrament koji je ovdje spomenut, koji se daje na popis službe pastora, kapa dolje. Nećete naći ni jedno, ni krštenje, ni vjenčanje, ni večeru gospodnju. Dakle, nećete naći ni jedan sakrament. Dakle, pastor, njegova uloga nije da bude posrednik Božjih sakramenata, kako to kaže, i posrednik Božjih milosti, nego njegova osnovna zadaća je da propovijeda riječ. Zaklinjem te pred Bogom i Kristom Isusom koji će suditi žive i mrtve i njegovim dolaskom, to su moćne stvari, i njegovim kraljevstvom propovijedaj riječ, pristupi k vjernicima, bilo im je zgodno i bilo nezgodno. Dakle, zbog toga što je to teška služba, a vidjet ćemo zašto je to teška služba, Pavao zaklinje Timoteja da ne pređe na drugi kolosijek. To je dakle propovijedanje riječi. Druga zadaća je pastoralna zadaća. Dakle, propovijeda i pastorira. I kaže ovako: kori, prijeti, opominji u svoj strpljivosti i svakoj vrsti pouke. Pa vratit ću se nazad i reći ovako. U ovih 8 stihova ćete naći 9 imperativa. Rekli smo da Pavao piše drugu poslanicu Timoteju i da je ona krcata imperativima. Dakle, direktnim zapovjedima Timoteju što treba raditi. Sinoć sam ponovo, imate tu zvučnu Bibliju i nekad je jako dobro da na jednom sjedenju čujete cijelu knjigu. Recimo, čitanje druge poslanice Timoteju uzme negdje 7,5 minuta. I čuo sam, dakle, prijedlog i išao sam provjeriti, dakle, čuo sam sljedeći prijedlog. Da prema sadržaju i duhu druge poslanice Timoteju, Timotej je već pokleknuo. Da se ne radi da Pavao želi prenijeti baklju evanđelja Timoteju,
već da je Timotej bio na samom rubu da da napusti službu. Odnosno, da se odrekne Pavlove teologije službe i Pavlovog modela službe i da prigrli alternativu. A glavna alternativa Pavlovoj službi je izbjegavati trpljenje. Dakle, stvoriti jednu teologiju prosperiteta i napretka u kojoj ćete izbjeći trpljenje. I Pavao dosta govori o trpljenju u drugoj poslanici. I budući da je Timotej bio sramežljiv, a drugo bio pod snažnim pritiskom lažnih učitelja, Pavao spominje čuvaj se ovoga, čuvaj se onoga. Evo, ima oni koji već navještaju da se uskrsnuće dogodilo. To znači da živimo u razdoblju prosperiteta i kompletnog spasenja što efektira naš status, dakle zdravlje. Sve pucamo od zdravlja zapravo, a ako tu nije dobro, onda ili nemamo vjere i tako dalje. I Pavao upozorava da je to poljuljalo vjeru mnogih. I znam iz iskustva. Kad pastor obeća da mu je Bog rekao da će netko ozdraviti, to se ne dogodi. Katastrofa. Dakle, brodolom vjere će se dogoditi. Tako da, ukupno 9 imperativa. Propovijeda riječ, budi odlučan, dakle da pristupiš u vrijeme i nevrijeme. To se odnosi na poziv pastora. Osnovna stvar da propovijeda riječ. Da li je to bilo zgodno ili nezgodno, da li se to ljudima svidjelo ili ne. To je njegova zadaća. Druga zadaća je pastoral, a to je ukoravaj ili kori, opominji, prijeti, to je još jače, i ohrabruj. To je pastoralna služba. I onda zadnjih 4 imperativa se odnose na izgrađivanje pastorovog karaktera. Budi trijezan, podnosi patnje, vrši djelo evanđelista i ispuni svoju službu do kraja, dakle nemoj odustati. I sad postoji dakle ta teza da ne radi se samo to da je Pavao htio prenijeti dakle službu, prenijeti baklju evanđelja i službe Timoteju, nego da se radi o jednoj ozbiljnoj stvari, da je Timotej bio na samoj ivici da odustane od službe, da se odrekne Pavlovog modela službe i teologije službe i da prigrli jednu laku alternativu. Jedna od argumenata je ovako. U prvoj poslanici Timoteju Pavao kaže Timoteju, zato sam te ostavio u Efezu da dovršiš što je započeto i da postaviš starješine i tako dalje. Dakle, Timotej bio pastor u Efeškoj crkvi. A imamo dovoljno informacija o Efeškoj crkvi, dakle imamo povijest, imamo ono upozorenje što je Pavao rekao starješinama u Efezu i rekao pazite na sebe, pazite na nauku, pazite na stado. Jer će poslije mene doći vuci koji neće štediti stada. I to se dogodilo. I Timotej je bačen u vatru. I ne snalazi se baš najbolje. Jer u drugoj poslanici Timotejevoj kaže Tihika i ne znam koga sam poslao u Efes, a ti dođi k meni. Dakle, došlo do takve situacije da Pavao poziva Timoteja da dođe k njemu i da napusti svoje mjesto služenja jer je izgorio. I sve zapovjedi Pavao pokušava da se Timotej rehabilitira, da ostane, da se raspiruj dar, čuvaj blago koje je povjereno, rasti u snazi milosti Gospodinove, predaj ovo pouzdanim ljudima, čuvaj se ovoga, nemoj se svađati, ovo ono. Sve te zapovjedi su unutra. Međutim, neki komentatori kažu pregorio je. I Pavao ga želi povući k sebi u Rim
da s njim provede vrijeme i umjesto njega šalje Tihika da dovrši službu. Ja ne znam da li ta postavka stoji, ali evo, onda sam, što sam napravio, Nolanu sam poslao pitanje, on mi je vrlo zgodno odgovorio i dao mi je neki smjer razmišljati. Zapravo crkva još nije iskusila i ne zna što su izazove druge generacije. Pavao je prva generacija kršćana. Timotej će biti druga generacija kršćana. Treba prenijeti ovaj evanđelja. Nastala je kriza, otpadništvo, lažne nauke, strahovito veliki pritisak. Hoće li crkva opstati? Pavao je u zatvoru. Dakle, prvak i orijaš kršćanstva je na izlazu. Što će se dogoditi sa crkvom? Crkva još nema iskustva u tome. Pritisak je veliki. I Pavao, zabrinut oko tih stvari, piše drugu poslanicu Timoteju. I hoću reći ovako, i dok to sam uzeo u obzir i onda ima zvučna Biblija, ajde da si pustim zvučnu Bibliju i 7 minuta i nešto još sekundi pročitam, treba da se pročita druga. I stalno na umu, je li to to, je li to to, je li to u pozadini da Timotej želi napustiti službu, a Pavao ga hrabri, odnosno Pavao kaže, dođi k meni. Nisam donio odluku oko toga, tako da nije mi baš puno pomoglo. Možda ako još 2-3 puta čujem, možda ću i hvala Danijel, doći do toga. Ok. Zaklinjem te. Ovo je teška služba. Reći ću nešto kasnije iz svog iskustva. Prvo, Pavao govori o tom pastoralu, hoću reći, pastoralni dio, propovjednički dio i pastoralni dio. Naša crkva razmišlja o budućnosti. Ja bih pozvao crkvu da se, budući da je ovo zadaća pastora i jako, jako važna, da propovijeda riječ i vrši pastoralnu službu, da prvo molimo za pastore u Hrvatskoj, jer su oni na vatrometini velikoj. I kušnja da se napusti služba je kontinualna. Iz nedjelje u nedjelju. Pastor kaže, ne mogu više. Neću više, ovo je dosta. Tako da molitva i podrška pastorima u molitvi je kruh nasušni. Druga stvar, bi molio da molimo da Gospodin podari da budućnost crkvi na Malešnici ili crkvi na zapadnom dijelu grada Zagreba, da nam da budućnost. A da nam da budućnost, Gospod nam treba dati Božjeg slugu koji će propovijedati riječ i koji će vršiti pastoralnu službu. Ja još ne želim reći kao Pavao, ja sam na odmaku, evo, brojim dane. Volio bih ostati još round, što se kaže, ali svakako moramo početi o tome razmišljati. Da Gospod iznjedri, da Gospod da dar crkvi. I najveći dar crkvi je osoba koja je predana Božjoj riječi i pastoralnom radu. To je kriterij. Na temelju druge poslanice Timoteja 4:1-8. I kaže, kori, prijeti, opominji u svoj strpljivosti i svakoj vrsti pouke. Propovijedanje i pastoral. Dvije najvažnije službe pastora. Reći ću ovako, ljudi traže od mene savjeta. I jako malo duhovnih savjeta, moram vam reći. Uglavnom je to, jer sam bavio sam se biznisom, pa onda dođe čovjek, imam neku poslovnu ideju, što Mihal ti misliš o tome? Ili u gabuli sam, u dugu sam, Mihal, jer mi možeš posuditi novce. Jer mi možeš pomoći ovome, onome. Svakojake, trebam kupiti kuću, jer što misliš, je to dobra ova ideja, da kupim zemljište ili kupim kuću i tako. Sve savjete, osim savjeta kako da živim svetim životom, Mihal.
Kako da ostanem u Kristu? Kako da napredujem u vjeri? Jako me malo ljudi pitaju. Pa moram reći da sam bio poljuljan. Da li me ljudi poznaju i prepoznaju kao pastora, propovjednika ili kao nekog savjetnika za osobne financije ili za poduzetništvo ili tako dalje. Imao sam u tome iskustvo i prema Tomislavu Zoriću nije loše da znam i građevinu i financije i pravne, tako da mogu, ali to nije moja osnovna zadaća. Dakle, ja sam tu da vam pomognem u vašem duhovnom životu. Da razumijete Božji naum, da napredujete u vjeri, ljubavi i nadi. To je opis moga posla. Okay? Teškoća. Ima tu nekoliko stvari. U 2. Timoteju Pavao, ja mislim, spominje 4 stvari Timoteju zašto ga zaklinje, zbog toga što je vrlo, vrlo lako odustati od ove službe. Netko je rekao ovako. Da nema ljudi, ja bih htio biti pastor. Ali ljudi su tu i ne mogu uzeti tu službu. Znaj da će jer će doći vremena kad ljudi neće podnositi zdrave nauke, nego će prema svojim strastima sebi nagomilati učitelje da im škakljaju uši, te će odvratiti uši od istine, a okrenut će se bajkama. To je izazov. Ljudi neće istinu. Oni nisu zainteresirani za istinu. A što je tragedija? Da tako ponašate imate u crkvi. Ljudi koji dolaze u crkvi ne žele čuti istinu. Ne žele biti ukoreni. Ne žele biti da ih opomeneš. Gotov si. Odmah će pustiti onu pjesmu Što to ima u ljudima, da ulaze pastore u tuđe živote. Šta ti imaš ulaziti u tuđi život? Pusti. Pusti to na stranu. Dakle, u tome je poteškoća. Uz pastoralnu službu i propovjedničku službu vezane su opasnosti. U nekim krajevima u svijetu fizičke opasnosti. Evo tu imamo brata iz Irana. Pastori su zatvoreni ili zatvarani i ne daj Bože da odeš i posjetiš ga, jer odmah ćeš biti ispitan ko si ti, kako si povezan sa pastorom i tako dalje. U Sudanu, u ostalim, dakle, postoji dijelove svijeta gdje je služba pastora i propovjednika opasna stvar. Jer se može koštati života. I sjetimo se toga i molimo za te ljude koji su pod stalnim opasnostima. Jer jednostavno zašto? Jer propovjeduju evanđelje režimima i sistemima ne odgovara. I smatrani su kao velika opasnost. Pavao u 2. poslanici Korinčanima u 11. poglavlju bio natjeran da se hvali. On kaže, nisam ja kriv, vi ste me natjerali. Ali jer se svi ostali hvale, pa onda se smatra da ja ništa nisam napravio. Evo, sad ću vam reći svoju biografiju, odnosno što je, u kakvim sam ja opasnostima bio. Kaže, sad govorim potpuno lud. Dakle, jednostavno, natjerali ste me, ovo uopće nisam mislio da vam govorim, ali vi ste me natjerali i sad ću vam reći. Ja sam se trudio još više nego bilo koji druge. Više sam se trudio, više bio u tamnicama, preko mjere sam bio bijen. Često sam bio u smrtnoj pogibli. Od Židova sam primio 5 puta po 39 udaraca. 3 put sam bio šiban, 1 put kamenovan, 3 put brodolom doživio, 1 noć i 1 dan proveo na dubokom moru. Bio sam u čestim putovanjima, u pogiblima od rijeka, u pogiblima od razbojnika, u
pogiblima od sunarodnjaka, u pogiblima od pogana, u pogiblima u gradu, u pogiblima u pustinji, u pogiblima na moru, u pogiblima od lažne braće, u trudu i muci, u čestom nespavanju, u gladi i žeđi, u zimi i golotinji. Povrh toga svega, moje svakodnevno salijetanje, briga za sve crkve. Tko je slabić, da ja nisam slabić. Pastoralna služba i propovjednička služba može biti opasna. A ja nisam dobio batine od nikoga, od vjernika. Zahvalan sam Bogu za to. Ali znam prijetnje nekih pastora koji su doživjeli prijetnje. Znam jedan slučaj gdje je čovjek sa komadićima cigle stavio ih je u platnenu vrećicu i iza ugla je čekao pastora da ga premlati. Zašto? Zbog toga što se usudio reći neke stvari koje su teško bile prihvaćene. Dakle, opasnost. Razdori u crkvi. Strančarenja. Lažna nauka. Odvlačenje ljudi od istine. Crkva je stalno pod udarima. Timotej Pavao upozorava da je 19 karakteristika ljudi u crkvi koje stvaraju probleme. Čitajte to. Ja sam mislio da je to kritika društva. Ali to je kritika crkve. To je unutar crkve. Pavao kaže strah od lažne braće. Da se prevariš. Što se tiče ljudi. I tako dalje, i tako dalje. Treća stvar. Dezerteri. Crkva ima dezertera koji napuštaju vjeru. Pavao kaže, evo, svi su me ostavili. I to vođe znaju biti dezerteri. A onda i vjernici. Svi su me napustili. Pavao kaže. Četvrta stvar je nemilost, sramota. Kaže, ne stidi se evanđelja. Dakle, to će biti javna sramota. Sjećam se, kad smo bili u Varaždinu za vrijeme komunizma, mi smo bili misionari, prvi misionari u Varaždinu 80-ih godina. I sad, ja nemam crkvu, a jedno od pitanja je uvijek, prvo pitanje u Hrvatskoj je što radiš i koliko zarađuješ. To će ti odrediti status. Sad, ni na jedno, ni na drugo pitanje ja nisam imao pravi odgovor. Što si po zanimanju? Pastor, propovjednik. Mislim, šta je to? Gdje ti je stado? Gdje ti je crkva? Šta je? A koliko ti plaćaju? Aha, čekaj. Dakle, tebi plaćaju da ti sa mnom razgovaraš. Ok, super. Ajde, reci im da i meni plate, pa ne kažu što da ja govorim i ja ću se učlaniti unutra. I onda sam se dvoumio kako da se predstavim, ko sam. Prvo, sramota koja me pere, jer sam drugačiji. Nerazumijevanje od strane onih kojima služim. Pa sam ja došao do termina praktični teolog. Tak sam rekao. A što ste i po zanimanju? Praktični teolog. A što to znači? Pa smo onda ušli u razgovor. Dakle, uspio sam ih zbuniti, a onda kasnije 90-ih, kaže, meni piše jedan pastor, vrati se ti u službu, sad je popularno biti svećenik, sad je popularno biti propovjednik, župnik, pastor, i više nemaš tih traumi. Dakle, evo, to su raspoloženja prema službi propovjednika. Međutim, propovjednik i pastor, ta služba nikad neće biti popularna. Molit ću lijepo. Evo, to je zadaća. I to je izazov, to je poteškoća, to su opasnosti, razdori u crkvi, dezerteri, nemilosti,
sramota koju pastor doživljava, sve to mora podnositi. Mora brinuti za sebe, paziti na sebe, dakle na svoju vjeru i na vjeru drugih. I na nauk. To je opis posla. Sad, mogu staviti crkvi da procijeni jesam se držao ovog mojeg opisa posla najbolji način. Druga stvar je, i ostalo nam još malo vremena, je poruka, sad se možete uključiti, ovo je bilo sad meni, a ovo je nama. Dakle, Pavao kaže ovako. Već se moja krv izlijeva u Božju čast, vrijeme je moje smrti blizu. Plemenitu sam bitku izvojevao, trku dovršio, vjeru sačuvao. Već mi je pripremljen vijenac pravednosti koji će mi u onaj dan dati Gospodin, pravedni sudac, i ne samo meni, nego i svima koji budu željeli njegov dolazak. Uvjeren sam da se ovo odnosi na sve, jer Pavao kaže ne samo meni, nego i svima koji žele njegov dolazak. Dakle, drugi dio se odnosi na sve nas. Pavlovo osobno svjedočanstvo pod kraj njegovog života, on gleda natrag, što je proživio i mogao dati sažetak. Plemenitu bitku sam bio. Trku sam dovršio. Vjeru sam održao. Mene jako zanima što ljudi inače govore zadnje kad napuštaju ovaj svijet. To me živo interesira i kad sam pozvan da propovijedam za sprovod i tak, onda pitam rodbinu, jeste li bili prisutni kad je dotična osoba umirala? Što je rekla? Što je zadnja riječ koja je rekla? Pavao je pred smrću. On će biti pogubljen. I ovo su to je Pavlova oporuka, ovo su Pavlova osobna procjena njegove službe, njegovog života. Služba, odnosno život, je bitka. Život je borba. Život je bojište, a ne igralište. Borbe sa svih strana. Pavao će nam u Efežanima reći, mi se ne borimo jedan protiv drugoga, nego protiv poglavarstva i vlasti koje dominiraju u prostorima. Borimo se sa svojim vlastitim egom. Borimo se sa svojim navikama. Život je borba, bitka koju treba dobiti. Sigurno Pavao se ovdje služi sa popularnim sportskim igrama koji su bili i upućeni u to. Možda čak i nešto i otišao gledati. Recimo, bio je popularno hrvanje, grčko-rimski stil do dan danas, dakle borbe, i bila je od popularnih sportskih disciplina je bilo i trčanje, utrke. I Pavao uzima ove dvije stvari, a vidjeli smo da to koristi i u Filipinima, a da to koristi isto i u Hebrejima. Dakle, a to ćemo vidjeti u utrku kasnije. Ali prvo idemo bitku. Prije Pavao kaže, budi dobar vojnik Isusa Krista. Vojnik se sprema za bitku. Tako. Plemenita bitka. Bitka za prave stvari. Pitanje za nas je, koje ja bitke vodim? S ljudima? Što su moje bitke? Jesu to plave, plemenite bitke? Ili gubim, ili dobivam? Drugo, život kao utrka. Pavao kaže, trku sam dovršio. Nisam odustao. Zanimljivo je, recimo, disciplina maratona.
I na početku maratona svi trkači izgledaju snažno. Veliki broj ljudi ima. Gledam te utrke noćne, ponoćne, u Varaždinske, Zagrebačke i tako dalje. Imate start, ja gledam, strašno puno ljudi idu trčati. Svi su nasmijani, svi su razdragani, puni energije, ali pravi test dolazi kasnije. Kažu neki negdje oko 30 km. Tada dolazi trenutak koji trkači zovu zid, da si se našao pred zidom. Tijelo govori stani, ne možeš dalje. Mišići bole. Snaga nestaje. I tada se vidi tko je samo počeo trku, a tko će je dovršiti. Pavao kaže, ja sam dovršio trku. I kršćanski život ima takve trenutke. Kršćanski život nije sprint na kratke staze. To je maraton. I ovdje Pavao hoće reći da, recimo, za borbu i za trčanje je potrebna priprema. U grčkom svijetu se pripremalo 10 mjeseci. Danas čovjek priprema se cijeli život. Zapravo, jako, jako puno provede vremena da može se pripremiti za sportska natjecanja. I to znači disciplina, odricanje, predanje da možeš trku dovršiti. I pitanje je kako ti trčiš trku? Jesi već odustao na toj stazi? Dakle, kršćanski život je trka. Ali nisi pozvan da počneš trku, nego si pozvan da dovršiš trku. A za dovršenje trke treba će snaga i treba će priprema da možeš izdržati do kraja. Dobru sam bitku ili plemennu bitku sam bio ili izvojevao i trku sam dovršio. Nisam odustao. Išao sam do kraja. I treća stvar je, vjeru sam sačuvao. Vjera je nešto što treba napredovati, što treba rasti. Ona je jako dragocjena, Petar kaže. Ona prolazi kroz vatru i kroz vodu. Da bi se očistila, Petar uspoređuje vjeru sa zlatom, žeženim zlatom u vatri. Tako da se vjera može očistiti primjesa koje nisu dobre. I da se vjeru može sačuvati do kraja. Mnogi izgube vjeru u Isusa Krista. Na kraju, dakle, čuli smo dvije poruke. Dakle, jedna poruka meni ili jedna poruka za mene, gdje možete vidjeti što je opis moga posla i što je opis pastora. I dao sam poticaj, molite se da Gospod podigne ovakve ljude, da ih isto sačuva, da ostanu vjerni pozivu do kraja. I onda ova 3 pitanja s kojima vas želim ostaviti. Koju bitku ja zapravo bijem u svom životu? Je li to bitka za Krista? Bitka za duhovni napredak? Ili bitka za sebe? Vlastiti status? Udobnost? Drugo pitanje. Jesam li još uvijek u utrci? Ili sam odustao? Ili trčim? Pavao kaže, ja trčim prema nebeskoj nagradi. Ili sam negdje putem usporio
i zapravo potpuno sam stao i isključio se iz utrke. Više ne sudjelujem. Sada gledam kako drugi trče. I treće pitanje je, ako bi moj život danas završio, bih li mogao reći vjeru sam sačuvao? Vjera je povjerenje u Isusa Krista bez obzira na okolnosti. To sam sačuvao. Još uvijek imam povjerenje u Krista, a vjera se odnosi isto da sam sačuvao čistoću evanđelja i nju sam prenio drugima. Bitku sam dobio, trku sam završio i vjeru sam sačuvao. Na kraju Pavao daje veliki poticaj za koji ja mislim da je iz kršćanskog rječnika jednostavno taj poticaj nestao. A to je nebeska nagrada. Mislim da su komunisti i marksisti krivi za to, da se stidimo govoriti o nebu i da se stidimo govoriti o nebeskim nagradama, ali istina je ovo. Pavao kaže, ja sam uvjeren da me čeka vijenac pravednosti, gdje će me Isus okruniti za bitke koje sam vodio, za trku koju sam dovršio i za vjeru koju sam sačuvao. Čeka me vijenac. Čeka me nagrada nebeska. I Pavao kaže, ja trčim za tom nagradom. Ne bi li je dostigao. Nebeska nagrada je moćan motiv. I kaže ne samo meni, nego svima onima koji željno iščekuju drugi Kristov dolazak. Neka Gospodin blagoslovi riječ i neka ona urodi plodom u životu svakog pojedinca i nas kao crkve. Amen. Slijedi nam završna pjesma prilikom koje ćemo skupljati naše donacije za našu zajednicu. Hvala svima na darovima. Kao su imala
Dobar dan svima, izvolite sjesti. Imamo nekoliko najava.
od 27. do 29. ožujka u Polevama organiziran je kamp za djecu, za tinejdžere, djecu u osnovnoškolskoj dobi. Tema je ponašati se kao Isus. Dolazak sudionika predviđen je u 17:30. Mjesto je u Polevama u Dravskoj 54 i trošak je 35 eura za prvo dijete, 20 eura za drugo dijete i besplatno za svako sljedeće dijete iz iste obitelji. Ima broj telefona ili email adresa na koju treba se prijaviti. Bila je plakat informacija za taj kamp poslan na WhatsApp. Ako niste vidjeli, možete i meni se obratiti, imam taj broj i email. U isti vikend 28. ožujka, kao što smo čuli, prošli tjedan je planiran seminarij na temu kako upravljati svojim novcom, koji će biti u kući Nade i voditi će ga James. I u nedjelju 29. imati ćemo nakon bogoslužja zajednički ručak. U Veliki petak planiramo zajedničko bdijenje u prostoru crkve. To će biti to je 3. travnja i to će biti od 19 sati. Dalje imamo podsjetnike za događaje u travnju. 9.4. planiran je koncert u vezi priprema za Zagreb Fest koji je planiran za lipanj. Možemo se još uvijek prijavljati kod Daniela i kod pastora. Dalje 18. je drugi koncert u kojem će sudjelovati band Noa i tog istog dana je planiran doručak za žene. I to je to od mene. Hvala. Bog mira neka vas usavrši u svakome dobru, da činite volju njegovu, čineći u vama što je ugodno pred njim, po Isusu Kristu, kojemu slava u vijeke vjekova. Amen. Do sljedeće nedjelje, ugodan tjedan.